što sam već sam naučio da u Rijeku dođem i da vidim novu plesnu avanturu, uvijek drugačiju i uvijek novu. S nama je to rad, dragi vaš rad, gradonačelnik Papović! Nam viteze osvijetni od Rijeke ili Pljume i zatrsti iz političke tume, sada nešto to posrčno ovdje reći, jer su djeca u pitanju, a mogu se svi u toj koje mali posrti i ja ću dobro. Svoje djeci, ne samo prisutno je ovdje. Želim da sa svojim tatama i mamama budu sretni jedno puno i noć. Pa nije na to u politici svaki drugi Pinokija prvi. On je zapravo htio reći da će u buduće njegov ured za kulturu se tim i da predstave gdje će izbrojiti, izbrojiti, izbrojiti. Pa što, hvala Bogu, glavni pokrovitelj, vjeritelj, pa zbude, da. A znate što je da? Dječja akademija. Nudite pokrovitelji Radio Rijeka, jer Bled je zaista kultura. Pokrovitelji predstave i dječje bolnice sa Brida, Kjerini Škoda. Dajte jedan hangar i dajte nešto malo skuda da ova mala dječja daje tine skuda. Naime, zaista mi je drago što sam na posljednjoj ovogodišnjoj predstavi Interdimension i jednu dvoru Morsići, priredili smo od lipnje ove godine pravo plesno zadovoljstvo i noći muska, noć nije bio duži, a uši noće, to će biti večera samo za nas. I predstavili su vam djevojčice i dječake koji će svoje tijelo, svoje noge mače, i prizoriti, i kratnu, i životvorinu, svih tu rezultatu. Dakle, ti noće sami za nas. Zvaću ga Pinokio. O, Pinokio. Što tako buljiš u mene? Ako si baš zapeo da budeš nosat, pa budi. Čepedo se nasmije i nastavi nosati. Napravio mu i pričvrstio ruke, a te ruke željne pokreta svijesta za mladaraše i opatrnuše Čepeta po nosu. Nije
Tako je Pinokio pošao u školu. Bio je mladin, trudio se učio, pa su učitelji Geppetto bili njime zadovoljni. A stekao je i mnogo primjera. Jednog dana, Pinokio upoznaje dvojicu slatkorječivih kvarnica i odlazi s njima na polje čudesa. Polje ne postoji! Jedna visoka i ližasta, druga malena i punaša. Dvije užasne spodobe sa mrkim dugujicama preko cijeloga tijela. Obje si su Pinokija i čekali da izdahne, ali on je nakon puna dva sata pokazivao živahnost. Otišli su, a obješeni Pinokio još se neko vrijeme klatio na konopcu i napokon plonuo. Sada ga je jednak opasno njihov, poput žetalice zidnoga sana, prijeteći da ga dokrači, a on je bio nemoćan. S vremena na vrijeme je upnuo i zakupao baš kao kukavice na zidnom satu. Pinokio je na
bio, pa ćeš brzo ostariti. Umrijet ćeš bez njega. Hajde, dijete moje, ispričaj kako se dogodilo da te obiju se. Zato što lažeš, dečko moj, masno lažeš. Laž se na djeci, uvijek vidi Pinokio. Nekad te riječi same odriju, nekad obrati u treneri, nekad noge okorači, a nekad poraste noć. Što više lažeš, to više raste. Malo prije nisi govorio istinu. Idi ravno u grad, ne lutaj na okolo, ne svraćaj nikam. Zapamti da te otac čeka i da tuguje jer ne zna što je s tobom. Ne zna ni jer si više. Očan Pinokio se sunčeno uputio u grad. Sad više nije imao čime razveseliti čepe. Sve ono čemu je maštao, sve čemu se nadao, bilo je isto. Raspust u zemlji igračaka počinje od 1. siječnja, a završava 31. prosinca! Thank you.
Thank you.
Thank you.
pošteno. Nisi više lakomisni pičačić kog je svim ovom prezvanju. Nisi brzo proti najva da te svaka ti pita može odlučno kriviti. Osto si pravi dječak, dobar sin za godine.